Dakle, dragi prijatelji, krenuli smo s ove tačke dolje. Vidite odakle, evo, ljudi dolaze masovno. Sinoć, jutro sa sabaha po mraku, rijeka, ljudi i dalje neumorno pritiče, neki silaze. Dakle, zahtjevan put, zaista zahtjevan. Bez ikakvog uređenja od strane policije, bez obzira na sam haos, ipak možemo reći da je, hvala Bogu, ipak je dobro se sve završilo i završava. Jer zaista nigdje nema nikakvog spoljašnjeg uređenja ovih stvari. Da Bog da ima, a evo vama samo mogućnost, vidjeli ste kako izgleda brdo nur, brdo svjetlosti po mraku, odnosno u vrijeme sabaha. A evo da vidite kako to izgleda danas, kada je dan, kada je obasjano suncem. Da shvatite zašto se zove brdo svjetlosti. Ovdje možete primijetiti i žutu travu. Dakle, to vam je odgovor na pitanje gdje napasaju Arapi, dakle svoja stada. Evo ovdje, prosto nevjerovatno, ali istinito. Dakle, to je ta trava koju pasu njihove životinje, njihova stoka. I najvjerovatniji Muhammed alejhi selam kao dječak dok je čuvao stada, otkrio ovu pećinu, dakle, pošto je čuvao stada u okolnim brdima oko Mekke, otkrio ovu pećinu kao mjesto smiraja i onda je se vrlo rado vraćao u tu pećinu. Čak i nakon što je postao odrastao čovjek, nakon što je postao uspješan čovjek, nakon što nije imao potrebe da više čuva stada, dakle, mjesto kojome, gdje je našao svoj mir, svoj rahatluk je rado posjećivao. Isto ono što svi mi radimo koji u svojim domovima, kod svojih kuća imamo svoje mjesto rahatluka i živi bili, poruka je vrlo jasna, čuvajte svoje mjesto rahatluka, jer to je zaista najveće blago ovog svijeta. Naravno i brdo nur je najveće blago dunjaluka i svih svjetova, ali evo, ono će očigledno dočekati, ako Bog da, bolja vremena.